Sam samcat bez igdje ikoga, ostavljen na milost i nemilost poznanika. Nemam nikoga tako milo. Da, nemam nikoga. Kutija. U kući bez vode i sanitarnog čvora, nepokretan, s malom peći koja grije pod uvjetom da netko u nju stavi drva, a on ne može iz kreveta. Samo imate struju i ovu sobicu i to je to. Pa ja samo struja gori samo, tako isključe i struju god nata biti. Jedino zbog koga preživljava je Marijan, ni rod, ni poznani, jednostavno čovjek koji živi u njegovom kraju, a koji nije okrenuo glavu. Da nije njega, ja umru. Gotovo mjesec dana ovaj čovjek leži nepokretan. I ja ga ne mogu gledati ovako. Ma kako nije teško? Sam je te ovaj žao, kamo čovjek? Zoveš Dujmovac za dva dana, psa dolaze po njega, a on je 21 dan. Eto. Sustav obaviješten i ništa se ne događa. Čovjek koji treba 24-satnu skrb leži više od 20 dana i nuždu obavlja tamo gdje i leži. A njegov pas, da dobro ste čuli, bio je zbrinut za dva dana. Evo ga, nosi ovo dok je toplo. Neko... Dobro, ajde. Ovo kasnije svaki dan Marijan ga obilazi tri puta, nosi mu sve što je potrebno. Pa jeba negdje jedno 4 km. Ne puno 4, ne ima 4. 3, 3, 3. Jer Mijat je do studenog bio koliko toliko pokretan, a onda je doživio nezgodu. Pao je iza kuće i ležao tako satima na hladnoći. Na trav sam ga našao, zvao sam hitnu, 10 i nešto, hitna je došla za 20 minuta i odvukli su ga. I bio je par dana tamo u Rebru i onda su ga na Klenovnik odvezli i onda su ga vratili, nikome niti je ko javio. Nije imao ni ključ, pa je hitna zvala vatrogasce da obiju vrata i tako su sada nepokretnog čovjeka vratili u kućicu bez vode i grijanja. On je mjesec dana neopran, da izvinete, sav posran, koliko god je bilo donjeg veša i moje, i od supruge, i od zetovi, koji nije mogu nositi velike malemu, odnio sam, to je sve, da izvinete, posran. U kući bez vode Marijan pokušava napraviti najbolje što može, a to je jedino presvući ga i vratiti mu tako bar minimum dostojanstva. Znači to je za vršenje nužda? To je za mokri. Pogledajte. A šta onda ga nekako probate pridignuti pa staviti? Pa tako i radim. Dignem ga ovo, donesem ovdje i ovo ga podignem. Sa kreveta tu ga postavim na tu. U 76. je bez primanja, oduvijek je teško živio uz pomoć nečaka koji je sada bolestan i ne može skrbiti o njemu. Supruga mu je preminula prije 10 godina. More! Pa kako neće biti mokro kad je sve se? Ba, da, nije mare, ja ne mogu ustati, nije vidjeti da mogu ispraviti, evo i ništa. Sad moram kirma ovo, što pa ne. Ali ne dam ja njemu umrijeti, jel' tako? Ne, dobar, ima Marijane, dobar čovjek. Nije Marijane, kako bi ja živio. U otpusnim pismima bolnice stoji kako je odbio smještaj u udomiteljsku obitelj, no on tvrdi suprotno. I šta, jesi ti rekao da ćeš ići kući ili nisi? Ko? Ti, da se vratiš kući. Ko? Ti iz bolnice. Pa jok, ja sam rekao da idem, nema kuda. Ja sam rekao da ti moraš u svoj put razvaliti vrata. Ko je razvalili? Oni, to sam ja rekao sam, vatrogasci. A oni su razvalili? Oni su razvalili. Ja skrem, Marijan, ja molim te da nema kuda da ne idem kući. Sve i da je odbio, misleći starački da će se već nekako snaći, u više od 20 dana moglo se ustanoviti kako čovjek ne može samostalno živjeti. Liječnica obiteljske medicine je odmah pokušala stupiti u kontakt s nadležnim centrom za socijalnu skrb. Nikakvu povratnu nisam dobila informaciju, odnosno nekakvo djelovanje koje bi ukazivalo da će se bilo što riješiti, osim ja sam napravio dopise čekam isto i sada. Pa je ona, dok joj je čekalo stotinjak pacijenata, pisala dopise ne bi li ga makar privremeno stavila u neku specijalnu bolnicu, odnosno sklonila od nehumanih uvjeta. Jer ovo je socijalno, a ne zdravstveno pitanje i nije prvi put da moli pomoć nadležni centar. Opet se tu postavlja pitanje, ako stvarno čovjek traži u 15 godina pomoć od dva pacijenta, ako ne možete smjestiti dva pacijenta u 15 godina, onda čemu ste?
Marijan i njegova obitelj obavijestili su mjesni odbor, pučku pravobraniteljicu, pisali posvuda ne bi li se Mijatu pomoglo. Pisali smo svima, znači od gradskog ureda za zdravstvo socijalnu skrb, centra za socijalnu skrb, ureda gradonačelnika, svih nadležnih institucija. Vidjeli se da je vršio nuždu, prema tome nisam ni ja očekivao da je tako od ovih zadnjih par mjeseci, ali katastrofa. Mijatu je naime iz centra prijašnjih godina nuđen smještaj u udomiteljskoj obitelji, no kao većina starijih dok su pokretni, tako je i on računao kako će se nekako snaći i smještaj odbijao. Ali sada je situacija bezizlazna. Sada treba 24-satnu skrb. Šta bi željeli? Željeli bi neki smještaj? Di? Ja, dom. Di će se brinuti o vama? Pa ja, nema krovni djemu, ja ne mogu se pelena minjati. I čeka gotovo mjesec dana, susjedi se pitaju nema li centar neki hitni smještaj za takve slučajeve. Pitali smo to i mi nadležni centar, ali na to pitanje nismo dobili odgovor. A bili ste hranu dobivali? Bili smo davno obustali s hrane, ne dolazi više. Zašto? Ne dolazi više. To od kad ste u bolnici završili, jel? Da, i kad smo bili ovdje, da znači više. Pa šta jedete? Ne, pa kupi nešto, Marija kupi. Ja. Dobivao je hranu i materijalnu potporu Centra za socijalnu skrb, a sada mu ni dostava obroka ne može pomoći kada nepokretan ne može do nje. Jedi, samo jedi. Šta ćemo s tobom, Boga? A? Pa mora se jest, umrijet ćeš. Mene svi viču da sam ja lud, poneki što ga ne pustiš kad neće niko, a kak špust čovjeka, majke ti se. Aj sad, jel, pusti da umri. Sve nadaš se, neće li ne bil ga smjestiti. I liječnica je pokušala učiniti sve što je u njezinoj moći. Patronažna je bila u obilasku par puta, pisala izvještaj. Ja sam tražila kućnu njegu. Na kraju nas je ta ustanova za kućnu njegu odbila, ali trenutno gospođa, sestra koja dolazi na teren, bolesna. Liječnica je konačno dobila odgovor specijalne bolnice koja bi ga primila makar na minimalnih 14, maksimalnih 30 dana. Ali to nije rješenje, jer ako mu centar ne pronađe smještaj, opet će završiti nemoćan u nehumanim uvjetima. Ja vjerujem da oni, kad ćete ih i pitati, da će reći da mi smo poduzeli, mi smo poslali mailove. Ali to kad se pošalje mail ne znači ništa ako se problem ne riješi. Mi svi možemo poslati mailove i na neki način reći evo, mi smo zadovoljili formu. Ja ne mogu reći da oni stvarno po pesu sve ne odrade, ali to mi je doslovno odrađivanje. Formalnosti. Formalnost. Znači mi smo odradili formalnost, pa ja tak isto mogu raditi. Centar nam je poslao dopis u kojem navode kako mu traže smještaj. Intenzivnim savjetodavnim radom s korisnikom napokon je pribavljena njegova suglasnost za smještaj te krajem prosinca 2022. godine. Po dobivanju iste upućeni su žurni zahtjevi za smještaj na više od 50 ustanova, domova za stare i nemoćne osobe u cilju što brže realizacije smještaja, te očekujemo da će se adekvatna skrb osigurati prije njegovog otpusta iz zdravstvene ustanove. Ako je potrebno mjesec dana, kako se to može nazvati žurnim? Čovjek koji je sam, bez igdje ikoga, nepokretan toliko dana ne bi mogao preživjeti da nije Marijana. A brzo nestao. Ma, šta će pećice? Dva ova staviš i to je to. Vidiš, odi to u svet. Ja naložio jutro s pola devet, nema ništa, evo. Doći ja posle pa će tebi naložiti, još. Čaše i pribor za jelo pere mu u kišnici i svaki dan gleda kućicu u kojoj je živio pas koji je zbrinut za dva dana. A on potpunom strancu pokušava pomoći oko najintimnijih stvari jer je ostao zaboravljen na hladnome, omeđen stolicama da slučajno ne padne s kreveta. Nikoga nema, samo njega još imamo. A šta vam znači Marija? Marija je dobar čovjek. Nema ga bolje, imam ja to, ali nema nikoga. Da ja bi otići domu, ja ne mogu ja biti ovdje. Uz sav napor mještana i liječnice nije se uspjelo naći trajno rješenje za nemoćnog starca u gotovo mjesec dana, jer sve počiva na dopisima, a on nema vremena čekati jer i da ima vode u kući ne bi se sam mogao napiti. I koliko je još takvih u Hrvatskoj, onih koji nemaju nekog svog Marijana, onih koje samo nađu kada je već prekasno. Nismo zakazali kao društvo, ali kao socijalna država, itekako jesmo.